toliko jednostavno. Ono, kažem, to sam mogu riješiti bez problema ili i bez njega. I onda kad se to riješi i napravi, a drugi put ne ide, onda kažem, vidiš kako onda bilo ono... Ajde, ko je Mario Vasilj, molim te? Mario Vasilj je moj veliki prijatelj, normalan profesor, dobar čovjek. Može spajati vjeru na raspolaganju nama ovdje. E bravo. El može spajati vjeru i znanost. Ima boljega u Međugorju od njega. Mario bi mogao. Šta ti misliš? Sad bi morao imati prave ljude oko sebe tako koji bi to vjerovali. Evo vas. Prepoznali, ja to ne znam. Vas. Što ja rekao samo susjednu. Evo, aleluja. Eto, još